Dobrodošli na kanal Kvantni um, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Stojimo na pragu velikoga svitanja. Nešto duboko u životu se mijenja. Jedna era se završava i u samoj srži stvaranja nešto novo se rađa. Budimo se iz dugog vremena kolektivnog sna. Sanjajući duboko u sebi utrobu naše majke zemlje. Sada je vrijeme velikog prebacivanja kozmičkih točkova, što će rezultirati reformacijom naše zemlje i pokrenuti radikalnu promjenu svijesti. Galaktički plimni val svjetlosti se spušta na zemlju. Aktiviraju se najveća povećanja potencijalnih frekvencija. Stvarnost se reformira i redefinira. Aktiviranje novih neuronskih obrazaca će pokrenuti nove percepcije, nove informacije, nove impulse i ponovnu kalibraciju našega DNK. Otvorite se ovim visokim dimenzijama frekvencija. Prepustite se. Volite se u narednim vremenima i budite ljubazni jedni prema drugima. Podijelite sebe i živite svoj san. Ostavite svoje srce otvorenim. Budite spremni na izazove koji dolaze. Mračna vremena haosa i preokreta. Iskusit ćemo dinamiku ponovne kalibracije elektromagnetskih polja na globalnoj razini. Sada ostanite mirni i usredočeni. Pokušajte ne osuđivati šta se dešava. Predajte se procesu. Čvrsto se držite znanja. Što jeste biti rođen? Proces rađanja je sjajan poduhvat, naporan zadatak, često ispunjen intenzitetom. Ostanite u srcu. Ostanite povezani sa voljenim prijateljima i porodicom. Zapamtite da će i ovo što nas je sada zadesilo proći i to je neophodno pročišćavanje, velika čistka svega onoga čega nema. Rezonancija sa onim što se rađa u nama će nas da reformira na čudan način. Haos će postati mir, a tuga će postati radost povjerenja, povjerenja sa ljubavlju. Leptir je čudesan. Demonstracija moći unutra povjerenja i ranjivosti i u čudu metamorfoze. Na kraju krajeva, šta je leptir ako ne cvjetanje gusjenice izvan njenih najluđih snova? Izlazeći iz utrobe križaljke, leptir odbacuje svoja ograničenja. Svila i ljuska naslijedit će čarobni novi svijet. Cvijeće, povjetarac i sunce, svijet slobode i uživanja, slavljenje njegove božanske prirode, raširivši krila po prvi put, nema pojma može li letjeti. Jednostavno on savršeno otvara krila sa samopouzdanjem i bez napora se prenosi u spiralni ples gracioznog leta. I sve što tada ostaje je radosno učešće u božanskom zanosu stvaranja. Dok okrećete svjetlo prema unutra i svjedok ste svoje prave prirode, postajete prazno ogledalo i prevazilazite uvjerenja ili doktrine. Idemo li ili dolazimo, na desnoj smo strani.
Mjesto kad se velovi podignu, primijetit ćemo svjetove nezamislive ljepote. Samo transformirajući astralni svjetovi svjetlosti. Višedimenzionalna stvarnost. Bit će međusobna povezanost svih stvari bistra poput sunčeve svjetlosti. I kao što svjetlost nije odvojena od sunca i val nije odvojen od okeana, tako ćemo shvatiti svoju vezu sa izvorom i prepoznat ćemo se jedni u drugima. Kao jedan ogroman okean ljubavi i svjetlosti nečega božanskog. Svjetla će pronaći druga svjetla. I dok se iskra u vama pali, zapalit će se i u drugima u jedan veličanstven sjaj svjetlosti i postaviti svijet u punoj svojoj veličanstvenosti. Novi svijet bez straha, bez rata, bez pohlepe, u sigurnom starateljstvu probuđene vrste. Ispoljavanje mira s ljubavlju, svjetlost i slavlje. Neka božanska majka blagoslovi sva razumna bića kao njenu djecu i neka uznese i blagoslovi čovječanstvo. Neka religija bude pometena otkrivanjem onoga što jesmo. Neka djeca svijeta razumiju da će ovo biti mjesto za rađanje novog čovječanstva. Rađanje potpuno novog čovjeka. Iz prošlosti pušten, transformiran, metamorfozirao u višedimenzionalno biće. Osvijesti se, besplatno ti je. Ako želite da podržite moj rad, bilo bi lijepo da se pretplatite na ovaj kanal i da lajkujete video. A ako to ne želite, onda ništa. U svakom slučaju, hvala vam na gledanju i čao do idućeg videa. Hvala.